Hvala lijepo gospodine predsjedniče, gospodine povjereniče. Europski parlament je na plenarnoj sjednici odbio prijedlog uredbe Europskog parlamenta i vijeća o izmjeni uredbe broj 1829/2003 u pogledu mogućnosti država članica da ograniče ili zabrane uporabu genetski modificirane hrane i hrane za životinje na svom državnom području. Zastupnici su bili nezadovoljni prijedlogom komisije i pokazalo se da je pitanje genetski modificiranih organizama problematična tema u Europskoj uniji oko koje ne postoji jedinstven stav. S prijedlogom su bili nezadovoljni i oni koji su protiv GMO-a i oni koji su za GMO. Zastupnici smatraju kako ponuđeni prijedlog nije omogućio pravo država članica da odlučuju samostalno o zabrani ili ograničenju uporabe genetski modificiranih organizama na njihovom području, te isto tako da taj prijedlog nije na pravi način riješio pitanja mogućeg narušavanja jedinstvenog tržišta te kretanja roba i usluga na području Europske unije. Imajući u vidu da je komisija dužna podnijeti novi prijedlog, zanima me kada će komisija taj novi prijedlog uputiti i također, obzirom da je 150 regija i 4500 jedinica lokalne uprave u Europi do sada se deklariralo slobodnima od genetski modificiranih organizama, zanima me kako planirate omogućiti državama članicama da samostalno donose odluku o tom pitanju bez ograničenja ili restrikcija. Hvala lijepo.